Bog, ja sam Ana iz Ritma stvaranja. Danas se bavimo sa jako, jako, jako bitnom temom. Ta tema je zašto želim to što želim. Prije nego što krenem s tim, podsjećam vas da držim treninge ja na jedan, od kojih ćete imati jako puno koristi. Imam i tjedne izazove o manifestiranju. Ponedjeljkom u 21 sat prijaviti se možete na www.ritamstvaranja.com i imate srijedom isto u 9 sati na večer ovdje na YouTube kanalu live prijenos, pa možete postaviti pitanje. Ok. Zašto želim to što želim? Neville je rekao, mi ne dobivamo ono što želimo. Mi dobivamo ono što jesmo. Znači, ako želite specifičnu osobu, specifična osoba znači osoba sa imenom i prezimenom u točno određenom tijelu. Znači, vi ciljate na tu jednu osobu. Prije nego što ju stvarno se bacite na posao i krenete ju manifestirati, zapitajte se zašto ju želim. Tko sam ja kad sam s tom osobom? I onda ćete doći do fenomenalnih odgovora. Doći ćete do odgovora da ste lijepi, da ste zanimljivi, da ste uspješni, da se super zabavljate, da se osjećate sigurno, da se osjećate slobodno. Što god to bilo. Znači, koje god stanje možete zamisliti, koje god stanje vama ta osoba budi, to je stanje koje vi trebate zaposjest sad. Znači sad u ovom trenutku. Znači ako se osjećate lijepo sa svojom specifičnom osobom ili u ideji sa svojom specifičnom osobom, zapitajte se kako se danas mogu osjećati lijepo. Koje misli trebam razmišljati da bi se već danas počela osjećati lijepo? Jer Neville je rekao, ono što nam postane prirodno, to će se manifestirati. Što nam stvari postanu brže prirodnije, tim će se brže manifestirati. Znači, ako vi se probudite ujutro i osjećate se ružno, nezanimljivo, samo, mrgodno, frustrirano, depresivno, zovete prijateljicu i govorite o tome kako je život grozan, kako su muškarci grozni, kako ne postoji pravi muškarac za vas ili taj specifična, ta osoba je, ne znam, zauzeta, bezobrazna, nezainteresirana. Vi doslovce živite u stanju u kojem vam nije prirodno da budete s tom osobom i da budete sretni. Znači, prije nego što se bacite na posao manifestiranja, uvijek se zapitajte zašto to želim, zašto želim tu osobu, zašto želim taj posao, zašto želim to zdravlje i vi ćete dobiti odgovore što je to što je vama, vašoj duši potrebno da bi bili kompletni. A mi tu osobu, posao ili što god već u životu, mi to koristimo kao dopuštenje. Znači ako mi, ne znam, ako vi sad u ovom trenutku želite Ivicu i zamislite da ste sretni s njim i da ste ispunjeni, da ste kompletni. Vi u stvari tog Ivicu koristite kao izgovor za osjećat se tako. Jel shvaćate? On je vaš izgovor. Bez posla ste, ne osjećate se grozno, imate osjećaj sad kad bi dobili posao da bi se osjećali puno vrijednije. Vi u stvari posao koristite kao izgovor da se osjećate uspješno, da se osjećate vrijedno. Znači, to su sve izgovori. Kao što i svaki dan koristite izgovor nemam posla i osjećam se grozno. Nema Ivice i osjećam se jadno. Znači, mi konstantno koristimo 3D kao izgovor da bi se osjećali na određeni način. I onda kada se osjećamo grozno, mi jesmo grozno. I iz tog stanja ne možemo manifestirati ono što želimo. Tako je i Neville rekao, ne možete dobiti ono što želite, možete dobiti samo ono što jeste. Jel shvaćate? Znači, da želim biti s Ivicom, kako bi se osjećala da sam s njim? Lijepo, okej. Okay. Idem se naučit osjećat lijepo. Osjećala bi se privlačno. Ok, idem se naučit sad osjećat privlačno.
I onda će mi to postati prirodno. I onda će Ivica se jednostavno samo stvoriti u mojoj realnosti, zato jer je to njegova vibracija. To jest, u mojoj realnosti je to vibracija našeg odnosa. Isto kao i posao. Želim posao da bi se osjećala uspješnom. Idem se sad osjećati uspješnom. Jer tek na toj vibraciji se ja doslovce mečiram, doslovce se potrefim sa vibracijom tog posla. Znači, ja i ta specifična osoba moramo vibrirati. Znači, specifična osoba onako kako mi ja zamišljam. Znači, ta realnost i ja moramo imati istu frekvenciju da bi se našli. Taj savršeni posao i ja moramo imati istu frekvenciju da bi se našli. Što je frekvencija? Emocija. Intencija. Zato je uvijek krucijalno da se pitate, ok, želim to i to, zašto? Zašto? Jer dobit ćete odgovor koji vas vodi u smjeru iste frekvencije. Jel shvaćate? U odgovoru, u tom odgovoru vam leži rješenje vašeg problema. U tom odgovoru leži ona rupa između vas i vaše ostvarene želje. Znači, uvijek kada nešto želite, znači, Neville je rekao, možete imati sve što možete zamisliti, ali dobit ćete samo ono što jeste. Ok? Znači, zašto to želim? I postanite to. Postanite to. Neka vam to i razlog zašto to želite, neka vam postane prirodan. Vi postanite to. Postanite lijepi, uspješni, privlačni, konkretni, zadovoljni, nasmijani, kompetentni, slobodni, kakvi god, zadivljeni. Bogati, imućni, zdravi, znači što god, postanite to. Onog trenutka kad vam to postane prirodno, vi ste na istoj frekvenciji i vaša željena realnost će se samo pojaviti ovdje. I tu leži ona priča od jučer, vi ne morate nigdje ići, ništa posebno raditi da bi to stvorili. Vi trebate postati ti koji su to već stvorili. I onda će vas vaše misli voditi u akciju. Dobro? Ok. Želim vam ugodan dan. Želite što više se propitujte, što više se gradite, kompletirajte sami sebe. Što ste vi više kompletni, tim je realnost oko vas više kompletna. Uživajte u danu i vidimo se sutra u 9 ovdje na YouTube kanalu Ritam stvaranja. Ciao.